Kema, kome se to diviš? Bog Tina, pa evo ovo ti je Ivan Vazov, bugarski pjesnik i književnik. No nemoj zezat. A jesi li ti znala da od više od 300 spomenika u gradu Zagrebu samo je 9 podignuto ženama? Molim, koja nepravda. Slažem se. Današnja misija je da obrazujemo građane u Zagrebu o ženama u znanosti. Dobar dan. Evo jedno pitanje. Koliko mislite da ima sveukupno spomenika za neke bitne ljude u gradu Zagrebu? Dobar dan. Pa ne bih znala točan broj, ali mislim da s obzirom da je riječ o Zagrebu kao glavnom gradu, da postoji značajan broj spomenika posvećenih slavnim poznatim ljudima. Tako je, znači u Zagrebu ima nešto više od 300 spomenika, a što mislite koliko je od tih 300 spomenika posvećeno ženama? Pa ja bih rekla da znatno manji broj, ali postotak spomenika je posvećen ženama. Sad, ako bih morala reći u postocima, možda trećina. Znači, od tih 300 spomenika, samo 9 ih je posvećeno nekim bitnim ženama iz hrvatske povijesti. To je stvarno zastrašujuća činjenica. Svakako bi trebalo više spomenika se posvetiti i ženama koje su bile ili znanstvenice ili povijesne ličnosti, jer ih ima i njihov je doprinos značaja hrvatskoj kulturi. Tako je, hvala vam puno. Našu priču započinjemo na Havajima, gdje se u 19. stoljeću širila opaka bolest. Guba! Američka kemičarka Alice Ball uvidjela je posljedice koje guba ostavlja na njene sugrađane, stoga se odmah bacila na otkrivanje lijeka za gubu. U to je vrijeme postojao je samo jedan učinkoviti lijek protiv gube, a to je bilo gusto i ljepljivo ulje sjemenka drveti čaomugre. No, od tog ulja bilo je nemoguće napraviti smjesu s vodom koja bi se davala putem injekcija. A znaš li zašto, Ena? Da, znam. Naša krv uglavnom je sastavljena samo od vode, tako da su injekcije bile neučinkovite, a isto tako trljanje u kožu ili gutanje ulja nije dalo nikakve rezultate, pa se Alice odlučila da stvaranje lijeka koji bi se davao putem injekcije. U dobi od samo 23 godine, Alice je razvila novu metodu odvajanja gustog ulja čaomugre. Otkrila da se ulje može miješati sa vodom i davati u obliku injekcije. Taj se postupak naziva metodom Alice Ball i sastoji se od odvajanja etilnih estera od masnih kiselina gustog ulja sjemenki čaomugre. I to je samo još jedan primjer kako nam priroda oduvijek spašava živote. Ta metoda bila je uspješna i pomogla je gubavcima, nije više bilo straha od gube pa nisu trebali biti ni u izolaciji, a već nakon par godina mogli su se vidjeti sa svojim obiteljima. Dobar dan, evo imamo jedno pitanje za vas. Jel znate možda ko je Alice Ball? Ne znam. Dobro, ona je uglavnom prva žena u znanosti koja je izmislila lijek protiv gube. Da. Evo, dobar dan, imamo jedno pitanje za vas. Znate li možda tko je izumio lijek protiv gube? Ne znam. Evo, lijek protiv gube izumila je američka znanstvenica Alice Ball. 29. veljače svake 4. godine na Havajima se obilježava dan sjećanja na Alice Ball. Za 2 godine, 29. veljače, sjetite se Alice Ball. I zapamtite, ako mislite da je nemoguće, nikada nemojte odustajati od svojih ciljeva. Dobar dan. Dobar dan, gospodine. I recite mi, u čemu je problem? A znate, ja imam problema, ovako sve mi je zamagljeno pred očima, ništa ne vidim. Aha, pa koliko sam sigurna, mislim da je taj problem jako teško riješiti i ne znam hoće li ga uspjeti zapravo riješiti. Šta sad izvodiš? Pa, pokušam pomoći svom pacijentu, žao mi ga je. Nećeš nikad uspjeti, Crkinja. Dobar dan, gospodine. Mislim da imam rješenje za vaš problem. Možete li se odmah uputiti kod mene u bolnicu?
Dobar dan. Dobar dan, gospodine. Što ste pred ovakav, pomoćete mi? Da, znači ovako, istraživala sam cijelu noć i mislim da vas jedino mogu spasiti preko laserske operacije. Gotovo opasno. Pa, je opasno, ali mislim da vas jedino tako mogu izliječiti. Hoću preživjeti. Pa, vjerojatno. Kako mislite da? Ne znam ja. Ne kažem da je riskantno, ali samo time vas mogu spasiti. Ajde, nemam drugog izbora, ovako ništa ne vidim. Izliječiti svog pacijenta preko svog novog izuma koji se naziva laseropakoproba. Nettie Maria Stevens rođena je 7. srpnja 1861. u Cavendishu, Vermont, SAD, a umrla je 4. svibnja 1912. u Baltimoru, Maryland. Bila je američka biologinja i genetičarka koja je bila jedan od prvih znanstvenika koji su otkrili da je spol određenom konfiguracijom kromosoma. Nettino obrazovanje. Stevensin raniji život pomalo je nejasan, iako je poznato da je predavala u školi i pohađala Westfield Gate College 1883. Godine 1896. upisala je sveučilište Stanford i stekla diplomu 1899. Započela je doktorski studij biologije na Bryn Mawr Collegeu, koji je uključivao godinu studija na zoološkoj postaji u Napolju, Italija, i na Zoološkom institutu sveučilišta u Würzburgu, Njemačka. Doktorirala je od 1903. i ostala na koledžu kao znanstvena novakinja iz biologije godinu dana, kao učitelj eksperimentalne morfologije još 1 godinu i još kao suradnik za eksperimentalnu morfologiju od 1905. do svoje smrti. Stevensino najranije područje istraživanja bila je morfologija i taksonomija ciliatnih protoza. Njezin prvi rad objavljen 1901. godine. Ubrzo se okrenula citologiji i regenerativnom procesu. Jedan od njezinih glavnih radova na tom području napisan je 1904. godine sa zoologom i genetičarom Thomasom Huntom Morganom, koji će 1933. godine za svoj rad dobiti Nobelovu nagradu. Njezina istraživanja regeneracije dovela su je do proučavanja diferencijacije u embrijima, a zatim je do proučavanja kromosoma. Godine 1905. nakon pokusa sa žutim brašnastim crvom te Neberio molitor, objavila je rad u kojem je objavila svoje otkriće da je određena kombinacija kromosoma, poznata kao X i Y, odgovorna za određivanje spola pojedinca. Kasnije godine. Željela je istraživačku poziciju i pisala je Charlesu Davenportu da vidi je li moguće da radi u njegovoj stanici za eksperimentalnu biologiju. Nažalost, Stevens je umrla od raka dojke 1912. godine prije nego što je uspjela preuzeti istraživačko mjesto koje je za nju stvoreno u Bryn Mawru ili raditi s Davenportom u Cold Spring Harboru. Marie Curie bila je poljska fizičarka i kemičarka, a puno ime bilo joj je Marija Skoldovska. Još je od malena iskazivala zanimanje za znanost i naporno je radila i učila. No budući da je bila žena, nije mogla studirati u Varšavi, iako je ostvarivala odlične rezultate.
Odlučila je studirati u inozemstvu te seli u Pariz, gdje 3. studenog 1891. godine upisuje studij fizike na Pariškom prirodoslovno-matematičkom fakultetu. Ubrzo upoznaje čovjeka imena Pierre Curie, koji će kasnije postati njen muž. Oni će zajedno raditi u njegovom laboratoriju, te će u njemu nastati neka bitna otkrića, poput otkrivanja radiokemijskog elementa koji je 1.000.000 puta više radioaktivniji od uranija i primjerice polonija. Zbog tih otkrića Marie Curie će dobiti Nobelovu nagradu. Zanimljivo je da je osvojila Nobelovu nagradu ne u jednom, već u 2 područja znanosti. Zbog čestog izlaganja radioaktivnim tvarima narušilo joj se zdravlje i 1911. dijagnosticirana joj je bolest bubrega te je naposljetku podlegla bolesti. Njena ostavština traje i danas. Po njoj su nazvane brojne istraživačke institucije, uključujući Pariško sveučilište Pierre i Marie Curie. Također postoji dobrotvorna organizacija Marie Curie koja je osnovana 1948. godine i ona danas nastavlja pružati njegu osobama s terminalnim bolestima. Na zahtjev tadašnjeg francuskog predsjednika François Mitterranda, Marie i njezin suprug su 1995. godine ponovno sahranjeni u Panteonu. Također postoji 6 filmova o Marie Curie i čak 50 knjiga.